milijardi depozita, 3,8 je osigurano. Šta ako ovi koji nisu osigurani povuku novac iznutra? Na što će onda sličiti ta nova banka? Govorimo, mislite o Sberu. Dakle, sad HPB preuzima Sberbanku. U Sberbanci ljudi imaju 8 milijardi depozita. 3,8 je osigurno, znači razlika je nekakvih 4,2. A već su koliko, 2 milijarde, ja mislim. Nešto, znate detalje. Dakle, koliki je taj iznos iznad 100 koji bi ljudi mogli podići i što ćete vi spriječiti da oni to, što ćete napraviti da oni to nauči? Dakle, vidjeli ste iz priopćenja Europske središnje banke. A ako ste pratili priopćenja, evo prošlu noć, što piše u priopćenju iz Sberbank iz Rusije, zašto se povlači između ostaloga, koristili su dosta jake termine povlačenja depozita. Dakle, sve ove banke i zašto je proglašen taj sustav propada ili vjerojatno propada, prije svega, dakle, zbog, ovo što je guverner malo prije rekao, dakle, napada na banku u smislu štediša i povlačenja njihovih depozita. To je krenulo već praktički u četvrtak i odvijalo se u ovim danima kao takvim. Od ukupno 8,2 milijarde kuna, tih tri depozita, tih 3,8 je osigurano. Da pojasnimo samo vezano za ovo prethodno pitanje, da pojasnimo samo hrvatskim građanima. Tih 3,8 milijardi kuna je osigurano sustavom osiguranja depozita. I to smo rekli od početka. Dakle, velika većina štediša u Sberbanci je u tom sustavu do 100 tisuća eura, koji je prag osiguranja depozita, u iznimnim uvjetima on je 130, a da ne ulazimo sada u detalje, 100 tisuća podvucimo crtu. Dakle, od tih 3 milijarde i 800, kada bi država isplatila iz fonda za osiguranje depozita, taj isti fond bi se u narednom razdoblju trebao napuniti iz uplata koje bi radile ostale komercijalne banke, u kojima imamo sve ostale hrvatske štediše. Sve nas skupa koje imamo u nekim drugim bankama, koji također, obzira na povećani trošak za te komercijalne banke, znamo da taj trošak uvijek na ovaj ili onaj način se dobrim dijelom podijeli ili prenese i na ukupne štediše. Dakle, ovdje govorimo i o očuvanju štediša Sberbanke, i očuvanju ukupnih štediša, ali isto tako i cijelog financijskog sustava. Hrvatska poštanska banka, to je, evo, iskoristit ću priliku da nešto kažem na tu temu, da točno, u prošlosti je bilo dosta uvijek govora o potrebama dokapitalizacije. Aktualna uprava je od vlasnika, suvlasnika, od nas dobila jasan naputak da unutar postojeće kapitalne strukture pronađe određene zalihe, rezerve, kako bi ojačala svoju kapitalnu strukturu, da bude spremna za tržišne iskorake. Ponovit ću još jedan put, nitko ni u primisli nije mogao očekivati da će se dogoditi agresija Rusije na Ukrajinu. Ali za neke druge, u nazovimo tako normalnim mirnodopskim okolnostima, iskorake na tržišnom području. I to je uspješno napravljeno. To je ova uprava, odnosno Hrvatska poštanska banka, odgovorila na izazov koji im je stavljen na stol od strane vlasnika.